Dobrodošli u naš novi video. U današnjem videu ćemo učiti kako se gleda na sat sa kazaljkama. A u tome će nam pomoći ovaj moj sat Mickey Mouse. Da vidimo kako on izgleda. Kao što vidite, on je crven i unutra se nalazi ovaj crveni krug. U sredini se nalaze kazaljke i jedan veseli Mickey Mouse. Oko Mickey Mouse se nalaze brojevi od 1 do 12. A oko ovog kruga nalaze se šareni vozići. U njima su putnici i cvijeće. Također imamo ih i s ove strane. Iza ima ova mala podloga na kojoj vidimo drveće s jabukama i još malo cvjetića i ptičice. A što je još zanimljivo oko ovih vozića jeste da kad ovaj bude pun sat, onda se oni okreću i sviraju. Ali ja sam sad to isključila da nam ne smeta. Ovu najveću kazaljku nećemo gledati, danas ćemo učiti samo ove dvije. Ova velika pokazuje minute, a mala pokazuje sate. Eto drugari, to je moj sat koji sam napravila za ovaj video. Na njemu su isto brojevi od 1 do 12. A oni služe da mi znamo koliko je sati. Također ova mala kazaljka pokazuje koliko sati. Ako je ona na jedinici, onda je 1 sat. Ako je na dvici, onda je 2 sata. Ako je na trici, onda je 3 sata. I tako dalje. A da li znate da 1 sat ima čak 60 minuta? Pošto nismo mogli napisati 60 brojeva na jednom satu, pošto ne može stati, i koristimo iste ove brojeve. A minute pokazuje ova velika kazaljka. Sad ćemo pokazati kako. Ova velika kazaljka, ako na primjer stane na 1, to je 5 minuta, zato što od 12 do 1 je 5 minuta, ovako. 1, 2, 3, 4, 5. Što znači da je od 1 do 2 još 5, a 5 plus 5 je 10. Znači 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ovo je najlakše ovdje zapamtiti, pošto je to na sredini. 35, 40, 45, 50, 55 i 60. Vidite. Ali to je najlakše pokazati kroz primjere. Drugar, najlakše ćemo naučiti gledanje na sat kroz primjere. Ali prvo da vam kažem još dvije važne stvari. Ako je velika kazaljka na broju 12, a mala na nekom broju, na primjer na četvorci, onda je to puni sat. Ovo je sada 4 sata. Ako pomjerimo je na šesticu, to je sa 6 sati. Ako pomjerimo na devetku, onda je to 9 sati. I tako dalje. A sad ću vam pokazati još jednu važnu stvar. Dok mala kazaljka ide od 6 do 7, ona ide polako. Ova velika kazaljka za to vrijeme napravi cijeli krug i ona se kreće brže. Pošto ona mora da uradi 60 minute, ona pokazuje minute. I tako je za sve ove brojeve. Mala ide polako, a velika obiđe cijeli krug. A sada krećemo na primjere. Evo drugari, ovo nam je prvi primjer. Sada da vidimo koliko je sati. Ova mala kazaljka stoji na petici, što znači da je 5 sati. A sad vidimo koliko je minuta. Rekli smo da ponovimo, od 12 do 1 ima 5 minuta. I još 5 od 1 do 2, 5 plus 5, 10. Što znači 10 minuta. 5 sati i 10 minuta. Ako bi ova velika kazaljka bila na trojici, onda bi bilo 5 sati i 15 minuta. Idemo sa drugim primjerom. Sada je 5 sati i kod imamo koliko minuta, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ali još nešto zanimljivo. Vidite, ova velika kazaljka je obišla već pola kruga. Što znači da je ova mala kazaljka već na pola puta između petice i šestice. To je jako zanimljivo. Eto i sad i to znate. Idemo sljedeći primjer. Evo, prvo ćemo da vidimo koliko je sati. Padio mi kazaljke, izvinite drugari. Evo, sad je 7 sati. I ako je mala kazaljka blizu osmice, to još uvijek nije 8 sati. Zato što kad ova velika kazaljka dođe na 12, to će onda biti tačno na osmici. Ali sada je samo blizu osmice, što znači da je i dalje 7 sati. A sad ćemo da vidimo koliko je minuta. Znamo da je na šestici 30.
Pa nećemo sada brojati ponovo do 30, već ćemo krenuti odavde. 30, 35, 40, 45, 50. Znači, 7 sati i 50 minuta. Idemo sa sljedećim primjerom. Sada opet ćemo prvo da gledamo sate. Sada je 4 sata. A i ponovo je ova kazaljka blizu petice. Ali, to smo već rekli, ako je blizu i dalje je 4. Sad ćemo da vidimo minute. 30, 35, 40, 45, 50, 55. 55 minuta. Znači, da ponovimo. 4 sata, 55 minuta. Idemo sljedeći primjer. Da vidimo prvo koliko je sati. Sada je 9 sati. Da vidimo koliko je minuta. 5, 10, 15. Znači 9 sati i 15 minuta. Idemo na sljedeći primjer. Ponovno prvo gledamo sate. 8 sati i da vidimo koliko je minuta. 5, 10, 15, 20, 25. Znači 8 sati i 25 minuta. Idemo sa zadnjim primjerom. Sada je 7 sati i 5, 10, 15, 20 minuta. To je nam bio zadnji primjer. Eto drugari, to je to za ovaj video. Nadam se da sam vam pomogla da naučite kako se gleda na sat sa kazaljkama. Također, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, onda ga lajkujte i postavite naš pratilac. Hvala na gledanju. Pozdrav!